Dobroveče i dobrodošli u veliki talk na Zagrebačkoj opatovini. Čast mi je ugostiti Matu Knezovića, poznatoga zagrebačkog odvjetnika. Mate, dobrodošao. Hvala na pozivu. Mate, ti si rođen 61. u Posušiju. Bročanac kod Posušija. U Bročanac kod Posušija, sjajno. I u Posušiju si završio osnovnu i srednju školu? U Posušiju osnovnu, odnosno u Bročancu zapravo osnovnu, a na Širokom Brijegu. I onda si došao u Zagreb studirati pravo. Jesam. Kada je to bilo? Pa negdje, 80. godine, odnosno radio sam godinu dana, onda sam upisao pravo. Kako je to bilo otići iz Hercegovine? Znam po pričama o ljudi iz Hercegovine da nije baš bilo zgodno odlaziti. Bilo, mislim, u Zagreb, vani, gdje god, kako je to bilo doći kao mladi student? Je li bilo studentskih domova tada? Pa ja sam otišao raditi prvo u Ivanić grad, a onda sam upisao pravo tu. Pa, bilo je interesantno, otišao sam protiv volje svoje obitelji. Ostali su plakati, tražili su da ne otiđem, ali mene je nešto vuklo u Zagreb. I sjećam se svog prvog dolaska, bilo je to baš tu u crkvi Svetog Ivana, sjećam se točno da sam došao do te crkve, da sam ušao unutra, bilo je ono zatvoreno, ali sam, znači taj prvi dio sam mogao ući i sjećam se tog trenutka kad sam ušao u tu crkvu, to mi je ostalo onako za cijeli život, nešto upečatljivo i vrlo interesantno. Na Zagrebačkom pravnom fakultetu tada su bili prijemni ispiti, jel tako? Da, da. I to je pretpostavljam isto bilo apstraktno mišljenje, logičko, da su takav je bio prijemni. Ma ne sjećam se. Ne znam, dobro. Tebi su onda predavali, pretpostavljam, još ovi poznati profesori kao Šefko Kurtović. Da. To su poznate profesor priče. Boras. Profesor Boras, Pusić. A Eugen Pusić. Bačić i tako dalje. Dakle, znači, to je ova poznata stara garda. Cijela plejada stare garde, recimo sad se to tako može reći. Da, poznatih profesora prava. Da. I nakon što si završio pravo, čime si se onda počeo baviti? Nakon diplome? Pa, ja sam studirao izvanredno. Radio sam i studirao sam. Znači, uglavnom sam sam sebe prehranjivao, pa je to nešto duže trajalo nego što bi... Prosti, jesi bio u studentskom domu? Bio sam u studentskom domu i privatno i tako. Snalazio sam se kako sam mogao, jer, evo, sam sam studirao, radio sam neprestano, znam da sam radio i kao čuvar i da sam radio na građevinskim radovima i da sam radio u Prvomajskoj. Sjećam se da je bila temperatura više od 60 stupnjeva Celzija, ali radio sam i skrbio sam se za sebe i u jednom trenutku i otac mi je pomogao, ono, kad sam bio pred kraj fakulteta, da to ne traje duže nego što je to primjereno. Da. I onda nakon diplome si završio gdje? Nakon diplome počeo rat nešto. Nakon toga i bio sam u policiji. Bio sam inspektor. Inspektor u policiji. Bio sam inspektor u policiji jer u to vrijeme su tražili, budući da nije bilo naših školovanih kriminalista, odnosno kretao je rat, a u ratu znamo da je policija bila prva zapravo vojska u Hrvatskoj i ja sam bio u policiji, bio sam inspektor, stekao sam to zvanje, znači policijskog časnika, ali nisam se dugo zadržao, negdje do 93. godine. Onda sam bio u Centru za duhovnu pomoć profesora Ivančića, pa u Ministarstvu obrane, pa opet direktor Centra za duhovnu pomoć, pa onda nakon toga 2001. godine sam otvorio vlastiti odvjetnički ured početkom veljače 2001. godine. Proći ćemo kratko kroz sve te faze. Zanima me, kad se zaposlio u MUP-u, gdje je to bilo? To je bilo Hanjslova? Bio sam u Novom Zagrebu. U Novom Zagrebu. Šesta policijska postaja. Tako. I što radi inspektor za vrijeme rata? A čujte, svašta je bilo. Od običnog kriminala do privođenja sumnjivih osoba, do intervencije kad su se naši međusobno obračunavali. Nema što nije bilo. Imali neka zanimljiva radili priča smo koja je ostala cijele, u pamćenju? Cijele dane smo radili. Pa eto, bilo je nekakvih obračuna. Privodili smo ove sumnjive, znači, neprijateljske elemente. Čak i tramvajom. Kako si upoznao profesora Ivančića?
Pa profesora Ivančića sam upoznao kao student. Uh-huh. Kao student sam išao na njegova predavanja, kratko nešto u Frankopansku, a onda u Selsku. I tako smo se zbližili i bio sam dosta aktivan. U to vrijeme sam i Institut za teološku kulturu laika apsolvirao, ostalo mi je nešto ispita, nemam vremena. Trebalo mi jedno 2 mjeseca da to završim, kako procjenjujem, ali evo nemam vremena, zato bavim se drugim stvarima. Tako da je interesantno bilo sa profesorom, bio je stvarno iznimna jedna osoba sa svojim dobrim stranama i sa svojim lošim stranama kao i svaki od nas. I evo, bio sam i direktor Centra za duhovnu pomoć jedno vrijeme, ali onda sam otišao u svoju struku, odlučio sam ipak da trebam ići u svoju struku. I čime se bavio Centar za duhovnu pomoć? Pa sam naziv kaže, duhovna pomoć, znači ljudima, i on je nas odgajao, bili su to sve visoko obrazovani ljudi sa pedagoškim fakultetima, sa medicinskim, pravnim i tako dalje. I on je imao jednu vrstu školovanja gdje smo mi prolazili ono što je on zapravo tu svoju hagioterapiju utemeljio, i ona mislim da i danas živi, iako ja nisam, poznam ljude, ostao sam sa mnogima prijatelj, ali nisam u tome aktivno. I to, tamo su se obraćali ljudi za pomoć. Kakvi su bili najčešće problemi? Kako su se ti problemi rješavali? Koji to tip ljudi bio? Ljudi ne znaju zapravo da postoji uopće. Jako puno ljudi ne zna za to. Bili su u biti svi tipovi ljudi. Od ljudi sa teškim strahovima do okultnih stvarima. Jer smo mi imali jedan katolički, kršćanski pristup. I onda smo radili i sa psihijatrima, i sa svećenicima, i mi bi pružali savjete. Bili smo ipak odgojeni i teološki smo ipak bili svi potkovani. Bili teologa, naravno. Tako da smo mi bili vrlo blizu tim ljudima i mnogi ljudi su uistinu izlazili iz najtežih problema, uključujući samoubojstva, znači gdje su ljudi odlučili izvršiti samoubojstvo, do braniteljskih problema koje vidimo i danas, do bračnih problema, svi mogući problemi, i onda smo tu razlikovali, dakle, ono što je duhovno uzrokovano, jer mogu biti određene stvari duhovno uzrokovane. Primjerice, ukoliko je čovjek u okultnom nečem, ukoliko postoji nekakva mržnja dubinska, ukoliko postoji nekakvo zlo koje je nasljedno, može se prenositi iz generacije u generaciju, ali mora se razlikovati i ono što je psihički, znači gdje ljudi mogu i psihički biti bolesni, uzdrmani, bilo zbog okolnosti, bilo zbog određenog nasljeđa, bilo zbog stečenog i tako dalje. I onda smo primjenjivali hagioterapiju koja se sastojala i od molitve i od sakramenata, ali i od savjeta i od upućivanja, i poštivali su se svi ljudi. Dakle, onaj ko nije bio katolik, mi prema njemu smo postupali u skladu sa njegovim sustavom vrijednosti, koji je zapravo sustav vrijednosti. Ono što je vrijedno svim ljudima na zemlji je, uglavnom su to zajedničke vrijednosti. Obitelj, poštovanje, prijateljstvo, mir i tako dalje. To su opće vrijednosti. A onda mi imamo opet, znači ja kao katolik, mi imamo opet sredstva koja su duhovna, koja se sastoje i od molitve, i od sakramenata, i od Svetog pisma, i od preispitivanja svojih puteva i tako dalje. Ja pamtim profesora Ivančića sa jednog predavanja, i nemam baš toliko godina, ali ima ljudi, jedno vrijeme on bio dosta popularan, dosta poznat, ljudi su pohađali njegova razna predavanja. Ja sam bio na jednoj duhovnoj obnovi koju on vodio. Ja ga pamtim kao jednu vrlo tihu, staloženu osobu. Ne znam kako ga ti pamtiš, kako ga drugi ljudi pamte. To je bio moj prvi i zadnji susret sa pokojnim profesorom Ivančićem. Čovjek je zaslužan za osnivanje mnogih katedri na Katoličkom bogoslovnom fakultetu. Bio je bez premca jedan veliki intelektualac. Ne znam, kako je bilo tvoje iskustvo rada sa profesorom Ivančićem? Pa dobro, ja sam bio jedan od najbližih, ako mogu reći, u određeno vrijeme i najbliži suradnik. Tako da je on jedna iznimna osoba koja je
prvo što je najvažnije, a to je da je mene kao mladog kao mladu osobu u biti upoznala sa mojom vjerom, sa Isusom Kristom, sa sakramentima, sa onim što je sadržajno najvrijednije u čovjekovom životu, znači sa vjetnošću, smrću, znači onda egzistencijalna pitanja, i on je uvijek postavljao ta egzistencijalna pitanja vrlo snažno. I mladi čovjek jednostavno je na ta pitanja morao nekako u sebi odgovoriti, odnosno imalo je tu jeku u sebi. I ja sam onda s njim vodio i određene seminare duhovne obnove, i sam sam vodio mnoštvo molitvenih grupa. Sjećam se kad sam dolazio kao student u Posušje, tamo bi se bila jedna grupa koja je bila uglavnom dolje ili nas iz Zagreba, studenata. Tako da je to bilo jedno vrlo živo vrijeme i nismo se bojali ništa. Nikad nisam osjećao strah prema nekakvim uhodama i tako dalje. Nacionalno se nije neposredno isticalo, međutim bilo je to potpuno jasno i on bi znao reći u određenim trenucima prave stvari i u tom pogledu. Znači on je bio jedna vrlo kompletna osoba, intelektualac. Naravno, svaki čovjek ima svojih mana. Jasne, ja od tim, kako ja, tako ti, tako svaki čovjek. Ali čovjeka treba gledati u njegovoj ukupnosti. Ako ga gledam u njegovoj ukupnosti, on je bio uistinu jedna iznimna osoba koja je bila dosljedna u mnogim stvarima. Posebno što se tiče hagioterapije i što se tiče evangelizacije, bilo crkve, bilo duhovne obnove koju on promicao prema svim drugim ljudima. Znači prema svim drugim, prema kulturi, znao je imati izuzetno puno seminara za prosvjetne radnike, za liječnike, za ljude u kulturi. Mnogi znanstvenici su bili njemu vrlo bliski. Tako da je on bio jedan čovjek vrlo širokih pogleda, iznimnog obrazovanja. Nakon toga rekao si da završavaš u MORH-u. Zapošljavaš se u MORH-u. Što si tamo radio? Pa radio sam upravni postupak. Upravni postupak. Klasičan pravnički posao u upravi, recimo tako. I to se ticalo, u to vrijeme pretpostavljam, dakle, branitelja, njihovih prava, materijalnih, dakle, svih stvari pod kojima je u to vrijeme, dakle, nije bilo ministarstva branitelja u to vrijeme, dakle, ministarstvo obrane obavljalo sve te poslove, pretpostavljam. Taj dio ministarstva obrane je sada ministarstvo branitelja. To se izdvojilo. Da. I nakon toga, rekao si, ponovno si u tom Ivančićevom centru. I onda 2001. Otvaram odvjetnički ured. Otvaraš odvjetnički ured. Polažem pravosudni ispit, otvaram odvjetnički ured. Odvjetnički ured, ok. I sada ono što javnost više zna, gdje si se nekako profilirao u medijima, u javnosti, to je zastupanje hrvatskih branitelja. U novije vrijeme je to ova korona kriza bila, pa ćemo malo govoriti o svemu tome. Jedna interesantna stvar, kad sam se pripremao za ovu emisiju koju sam vidio, što nisam znao, notorni ministar branitelja Fred Matić je rekao da ćeš koštati hrvatski proračun 66 milijardi kuna, dakle više od Todorića. Pa me zanima, jesi li koštao hrvatski proračun 66 milijardi kuna i o čemu se tu uopće radilo? Pa o čemu se tu radilo? Dakle, radilo se o tome da je ministarstvo branitelja ili ministarstvo obrane donijelo određena, odnosno rješenja, odnosno priznalo određena prava određenom broju hrvatskih branitelja. I odbili su izvršavati ta rješenja i ja sam kao odvjetnik dobio te sporove. Međutim, njima se to nikako nije sviđalo i onda su išli mijenjati zakon da bi intervenirali u sporove koje sam ja dobio na svim sudovima. Znači, općinski, županijski, vrhovni, uključujući i Visoki upravni sud, kada su oni, znači, i ponovo Vrhovni sud u zahtjevu za zaštitu zakonitosti koji je država provodila. Dakle, ja kao odvjetnik radim ono što, one predmete koji mi dođu, odnosno, evo, igrom slučaja, došli su mi ljudi
i branitelji vjerojatno su čuli da sam ja radio nekad to i onda su počeli dolaziti. Ja sam to, znači, dobio te sporove i njima se nije sviđalo i išli su čak dva puta mijenjati zakon. Dakle, Perković ima jedan zakon, a ja imam dva zakona. Lex Knezović su dva do sada. Vidjet ćemo će biti još toga. Dakle, radi se o klasičnoj propagandi, gnjusnoj propagandi, na koju ja nisam htio reagirati u to vrijeme. Ja imam dovoljno strpljenja i znanja da sve u životu što čovjek sije prije ili kasnije će žeti. Jedino su me u to vrijeme, kad je bio ministar Matić, a prije toga gospođa Kosor mijenjala zakon da bi srušila pravomoćne presude. Dakle, oni su zakonom išli intervenirati u pravomoćna svoja rješenja i pravomoćne presude. To je nešto nezamislivo u pravnoj državi. U pravnoj državi. I onda je Matić provodio kampanju u kojoj je naravno napuhao sve to. Nema govora o 60 milijardi eura, jer su to gluposti. Ja zastupam tih ljudi oko 100 i nešto. Prema tome, to je apsolutno, to je klasičan primjer propagande koja je htjela izazvati mržnju prema tim ljudima i prema meni osobno. U to vrijeme su nekako bili i oni prosvjedi ispred ministarstva branitelja, poznati je Keravinec sa tih prosvjeda. Jesi imao ti kakve veze s tim prosvjedima? Ne, ne, nikakve veze. Ja nisam imao, mislim da sam jedan put ili eventualno dva puta došao tamo, ne znam ni kojim povodom, kratko sam se zadržao, ali nisam ja imao veze s tim, prosvjedom i uglavnom nisam poznavao te ljude. No međutim, ja zastupam među ostalim i hrvatske ratne vojne invalide 100% prve grupe. A to znači one koji su najteži stradalnici rata. Dakle, ljudi bez oka, bez ruke, u invalidskim kolicima, teško psihički oštećeni i tako dalje. Dakle, kad mi imamo državu koja na takvu kategoriju ljudi udari sa takvim sredstvima, možete misliti posljedice na tim ljudima. Znači, mi imamo jednu bestijalnu upravu, bestijalan sabor, bestijalnu vladu, koja uopće ne razmatra posljedice svojih čina. Nego ide najgrubljim mogućim sredstvima uz to apsolutno protuustavnim, protuzakonitim. Postoje puno tu zapravo interesantnih pravnih pikanterija do kojih ćemo doći, ali preskočili smo neke ovoga bitne, meni interesantne dijelove, pa ćemo se malo vratiti natrag. Ti si bio osnivač i predsjednik obiteljske stranke. To si osnovao sa gospodinom Relkovićem. Daj malo o tome, kako je uopće došlo do osnivanja te obiteljske stranke, zašto i što se dalje događalo, bio si također osnivač Grozda. Pa tu me malo zanimaju, to su već stvari koje ljudi pamte puno bolje. Pa dobro, tu je u Hrvatskoj počela recimo tako jedna ozbiljna svjetonazorska bitka već 2005. godine. I tu je među osnivačima bio Relković, Ladislav Ilčić, Ljubica Duspara i još neki broj ljudi, ali uglavnom nas četvoro smo recimo vodili glavnu tu bitku, gdje se već u to vrijeme pokušao uvesti zapravo dženderistički odgoj u škole. Bio je raspisan natječaj, ministar Primorac je bio ministar i pretpostavljalo se, odnosno sve je bilo namješteno tako da takozvani forum za slobodu odgoja dobije na tom natječaju, a forum za slobodu odgoja je ekstremno liberalna, dženderistička, feministička i tako dalje grupacija koja je povezana, ne znam, sa ovim kako se zove, Agenda 112 ili... Da, Platforma 112. Platforma 112, da, to je ta ekipa sad da se prepozna. I Grozd je donio svoj program i program je
na stručnom kolegiju odnio pobjedu. Bez spremca. Međutim, nije smio ući u hrvatske škole zato što je bio jedan razuman program koji je štitio obitelj, djecu, nije ih seksualizirao i to se nazivalo zapravo seksualni odgoj, iako je cijeli naziv bio zdravstveni odgoj. Znači, zdravstveni odgoj, ali bit je bila taj seksualni odgoj. Mi smo to prepoznali i nije naš program ušao, jer naš program nije smio ući, ali nije ušao ni njihov program. Dakle, Sanader je bio tada predsjednik vlade kao demokršćanska ekipa, međutim, sve je bilo namješteno da prođe gospođa Genov, ili se tako se zove, i njezina ekipa, ali evo, to ništa smo, znači od toga ništa, iz toga se kasnije, u biti iz te ideje se razvila obiteljska stranka, jer smo uočili da će se ključne bitke u budućnosti voditi oko obitelji. Znači oko života, samog života, obitelji, opstanka obitelji, djece, njihovog urušavanja, njihove osobnosti, njihove intime, posebno što je zapravo, ako se dječja intima uništi, mi više nemamo osobu koja je dostojanstvena, koja može iznijeti teret života, koja može donositi racionalne odluke, koja nije u strahu, koja je slobodna. Evo, znači, Forum za slobodu odgoja je bio protiv te slobode, a mi smo bili za slobodu. Da. I što se onda poslije sad događa, kako ono dolazi od toga do Grozda? Ne, prvo je Grozd bio, a onda je obiteljska stranka. Onda je obiteljska stranka. Parelković i ja smo to utemeljili, budući da je to vrijeme, mislim, Ladislav Ilčić je preuzeo Grozd i Kristina, njegova sestra, oni su preuzeli Grozd i onda smo došli do ideje da osnovimo obiteljsku stranku. Velim, radi unošenja zapravo onog što smo vidjeli da će se događati u budućnosti, a to je da u biti obitelj stavimo u političko središte, u središte političkog interesa, recimo tako. I u to vrijeme, a mislim da ni danas, nitko nije politički bolje definirao od onoga što smo mi u to vrijeme definirali. Kasnije je tim tragom, recimo tako, otprilike išla i Željka Markić i Grozd. Zapravo ste uspjeli ideološki utabat put drugim inicijativama, tome da dođe do referenduma o braku koji je bio uspješan, pa da se organizira i kasnije i Hod za život. Dakle, netko je trebao ipak taj ideološki put prokrčiti, napraviti ga. Pa dobro, i Željka Markić se kasnije zapravo pridružila Grozdu. Tako da i ona bila, i Josip Jurčević. Znači, čitav niz eminentnih imena se priključio. Sad to vodi Kristina Pavlović i oni još uvijek imaju određene akcije u vezi s tim. Jesmo, mi smo to uspjeli, mislim, nismo mi samo. Naravno, tu je bilo jako puno ljudi koji su dali svoj obol, ali mi smo dali nešto, ja mislim, značajno. Ja ne volim preuveličavati ni ulogu svoju, ni ljudi s kojima sam to radio. Ali sasvim sigurno da jesmo doprinijeli svijesti, osvješćivanju i u biti jednoj borbi koja će se u budućnosti voditi najvjerojatnije sve intenzivnije, iako vidimo da već sada se u biti u mnogome dobivaju i gube izbori na pitanju, ne znam, abortusa, na pitanju roda, spola, na pitanju takvim pitanjima obitelji, što su obitelji, trebali je potpuno uništiti, trebali držati obitelji. Ali gledamo današnje zakonodavstvo, zakonodavne rješenja, obitelj je toliko razvodnjena da ono, zapravo obiteljski zakon nigdje niti ne definira obitelj. Navodno je bila osnovana radna skupina na čelu sa profesoricom Dubravkom Hrabar, koja je trebala napraviti novi zakon, odnosno popraviti katastrofu iza Milanke Opačić. Međutim, s obzirom da je ta radna skupina htjela ipak u obiteljskom zakonu definirati što je to obitelj, to je izazvalo strašan u javnosti nekakav
kako bi to rekao, zgražanje, zamisli ovoga, definirati u obiteljskom zakonu što je obitelj, tako da je ta radna skupina raspuštena. I sad kad ti pogledaš zapravo i brak, mi smo u Ustav izglasali da je brak životna zajednica jednog muškarca i jedne žene, a onda imamo opet obiteljski zakon gdje on u članku 11 govori o ovim... rodnoj jednakosti. Nego ovim životnim zajednicama, koji malta ne izjednačava sa obitelji, ima ista prava, pa onda imate zakon o istospolnim tim zajednicama, koji opet malta ne izjednačavaju. Evo imamo ovaj par Šegota, homoseksualne par, koji su uspjeli na kraju ovoga dobiti sve što su htjeli. I što su na početku rekli da im je cilj. Udomljavanje, zatim posvajanje. Misli da još nisu... Sad je u tijeku još, to posvajanjem. To još nije gotovo. Ali ono što ću reći, sad ljudi se često pitaju, ljudi koji su i glasovali na tom referendumu i sve, pa jesmo onda išta postigli, ako smo mi sad u Ustav stavili tu definiciju, a ovi su napravili zakone, tako da zapravo nema nikakve razlike suštinske između onoga što je brak i onoga što ne bi smio biti brak. Pazi, dakle... mi imamo jedini ugovor koji ništa ne obvezuje, to je bračni ugovor. Dakle, mi imamo praktično u praksi, u obiteljskom zakonu, da apsolutno bračni drug ni za što nije odgovoran. Jedino što bi eventualno bio odgovoran, to je nasilje u obitelji. Jedino za to. A to je vrlo teško i vrlo često oni uporniji i lukaviji onog drugog optuže za nasilje, neću reći da je to uvijek, ali je to vrlo često i iz moje prakse to znam. Dakle, jedini ugovor koji ništa ne vrijedi je bračni ugovor. I to je uistinu katastrofa, jer brak je u biti ugovor između dvije odrasle zrele osobe koje obećaju nešto. Kršitelj ugovora morao bi snositi sankcije. Međutim, mi nemamo nikakve obaveze ugovor. Državni brak je formalno ugovor. Međutim, u stvarnosti on u mnogome nije ugovor. Evo, recimo, primjerice. Vi imate brak koji traje 40 godina. I sada bračni drug, jedan kaže, želi se rastati, oni se rastanu. Primjerice, žena nije radila kroz tih 40 godina, ona je sada trebala biti u mirovini. Međutim, muž je otišao u nekoj drugoj ženi. Ta žena ostaje bez mirovine. Neka druga koja je s njim nije provela, niti je rodila djecu, niti je glavninu života provela, ona sve dobiva, ona ne dobiva ništa, osim onoga što je. To su apsurdi. To su apsurdi. To je kad se počne dirati u nešto što traje od kad je Bog stvorio čovjeka. Dakle, od tada i sad su se našli neki pametni koji eto su počeli dirati i u to. Dobro. To je interesantna sad stvar. Ne samo brak i sve te nekakve čudne izvedenice, nego da se vratim ono o čemu smo pričali prije, kad smo kod tih pravnih pikanterija. Ja znam da na pravnom fakultetu se neke presude koje su donesene u sporovima koje si ti zastupao, se na pravnom fakultetu izučavaju, profesori ih pokazuju kao primjeri najglupljih presuda koje se mogu vidjeti ili donijeti, konkretno pred upravnim sudom. Jedna je od njih poznata presuda, ne znam koliko smiješ uopće govoriti o tome, ali evo kažem, to je javna stvar, o tome se priča na pravnom fakultetu, gdje je sud odlučio negirati kauzalnost kao takvu i rekao, čini mi se da je nešto bilo s bombom koja je upala, pa nije ona ozlijedila čovjeka, nego zid od kojeg ga je odbacila. Tako je. Pa dobro, tu imamo uistinu taj Visoki upravni sud. Ja mogu ovdje javno reći da je to daleko najgori sud u Republici Hrvatskoj, iako i ostali sudovi ne mogu se mnogi pohvaliti. Ima sudaca stvarno vrijednih. Ali dobro, ali taj sud uistinu je sud koji donosi jedan zaključak u kojem on kaže da neće primijeniti zakon. Da. Dakle, doslovno kaže da on zakon o pravima hrvatskih branitelja, iako su potvrde donijete u skladu sa zakonom o pravima hrvatskih branitelja, da se ta potvrda ne mora smatrati dokazom u postupku. Drugim riječima,
ne postoji ni jedan dokaz. Jer ako isprava, javna isprava koju je izdalo upravno tijelo u skladu sa svojim ovlastima nije dokaz, onda mi dokaza nemamo. Drugim riječima, ne postoji mogućnost dokazivanja ničega pred tim sudom. Drugim riječima, taj sud je sam ubio sebe. Da, ne samo oni, da oni ne samo, dakle, oni su ubili sebe osim što primaju plaću, ali plaća nikad ne može biti nadomjestak za njihovu stručnost, njihovo ljudsko dostojanstvo, njihov ugled među kolegama, pravnicima i tako dalje. Znači, oni su, nažalost, oni su druge ugrozili. Ali evo, dotle ide pravosuđe u Republici Hrvatskoj. Kakav čovjek mora biti? Pa ja da sam potrošio toliko vremena učeći pravo, pa onda se baveći njime, pa da dok sam došao do pozicije suda, položio pravosudni ispit na akademiju, ovo, ono, i da na kraju donosim odluke o kojima se uči na fakultetu, da su toliko glupe da se o njima uči na fakultetu koliko su glupe, to je, kako se čovjek može dozvoliti uopće tako nešto? Evo, to su u istinu oni koji se odnose na ugovor HVO. Znate, u meni su puno puta u javnosti, ja zastupam i Hrvatsko vijeće obrane i hrvatske branitelje. I vjerojatno najviše u Hrvatskoj, odnosno pola ja, pola ostali odvjetnici, recimo tako. Dakle, to je ugovor o rješavanju pitanja pripadnika Hrvatskog vijeća obrane. I sada u tom ugovoru imate odredbu da se mirovina može priznati onima koji su ranjeni ili bili u logoru. A to znači, oni kažu, to znači da onaj koji je ozlijeđen, njemu se ne može priznati mirovina. Drugim riječima, ako ti nije curila krv, ne možete. Drugim riječima, ako si teško oštetio mozak uslijed detonacije granate, ti nemaš pravo. Ti nisi ranjen nego ozlijeđen. Razumijete, i to je vjerojatno ta odluka o kojoj su profesori na pravu predavali. Znači, koliko su sebe osramotili ti suci, ne bi im još uvijek iznosio ime u javnosti, ali iznijeću imena u javnosti ukoliko budu ustrajni u takvim rušenjima Ustava od kojeg ne ostaje ništa. Znači, gdje oni stavljaju svoj zaključak iznad zakona, iznad Ustava, iznad Sabora i daju upravnim tijelima takve instrumente u kojima se oni mogu bilo kome smijati. Reći, sam, pa ne moram ti priznati to. Da, ja imam isprave. Ranjen si tu i tu. Imam da si sudjelovao u ratu, imam da si stradao, imam sve ono što je potrebno, ali budući da nas je Upravni sud poučio o tome da to ne mora biti dokaz, osim ako ja to da javna poučim, isprava ne mora biti dokaz. Javna isprava ne mora biti dokaz. Koja inače uživa tu jednu vjeru. I to je vrlo interesantno da u biti mi se susrećemo s tim da mi javne isprave koje su izdala upravna tijela u skladu sa svojim ovlastima, pred sudom moramo zastupati da su one uistinu vjerodostojne i da je istina ono što su izdali, a često puta imamo protiv sebe, pa gotovo i potpisnike tih istih isprava, koji dođu na sud i kažu, ne, pa to nije, ovo što smo mi napisali, mi smo zapravo obmanjivali. Međutim, ako je neko izdao javnu ispravu, čiji je sadržaj lažan, netočan, postoji kazneno djelo. Znači, takav bi morao odgovarati. Ne, oni neće nekoga procesuirati zbog izdavanja takvih lažnih isprava, zato što znaju da su istinite. I da su izdane u skladu sa činjenicama koje su utvrđene u postupku. Jer da bi se izdala isprava, mora biti proveden odgovarajući postupak. Da se još vratim zapravo natrag. Jako sam interesantnu stvar ispričao prije snimanja o 66. takozvanoj Rojsovoj brigadi koja je radila one poznate puteve po Dinari pomoću kojih su oslobođeni Knin i tako dalje. Daj malo pričaj o tome. Dobro, ajde evo ovako. Baš sam sinoć nešto gledao svoju
Neke onako dokumentacije sam gledao, tražio sam nešto privatno sinoć i naletim na neke fotografije. Gledam koje su to fotografije i onda se sjetim da su to zapravo fotografije pripadnika 66. pukovnije. Dakle, to je 66. pukovnija Hrvatske vojske koja je imala svoju zastavu, koja je bila postrojavana, vođena je u Ministarstvu obrane. Izdane su iskaznice kojima se utvrđuje da su oni pripadnici Ministarstva obrane, da su zaposlenici Ministarstva obrane, da su djelatne vojne osobe. Evo imamo to, ima, znači to je njihovo postrojavanje, može ovako. Ovo je posjet predsjednika Republike, Šuška i tako dalje, toj postrojbi. Ovo su strojevi koje su i ljudi koristili. A ovo su dvojica pokojnih branitelja, odnosno pripadnika 66. pukovnije, koji su poginuli na svom radnom zadatku. Na Slunju. Evo ga, i to piše točan datum njihovog rođenja i piše 66. pukovnija. Dakle, to su ljudi. I da kratko ispričam povijest 66. pukovnije. Znači, tijekom rata postojali su rudnici boksita u Posušju. I imali su izuzetno moćne strojeve. Najmoćnije strojeve, rekli su tada, na Balkanu, znači Jugoslavija i tako dalje. Nukleus 66. pukovnije bili su ti strojevi i ti ljudi. Oni su probijali onaj put spasa, ako znate, prema Bosni. Znači, ti ljudi izuzetno, muslimani bi im trebali dići spomenik i priznati. Jesu ih spasili, naravno i naši ljudi. Tijekom 94. godine, oni probijaju put na Dinaru i hrvatski tenkovi se pojavljuju na najvišoj nadmorskoj visini u povijesti ratovanja. Dakle, oni praktično rade ključnu stvar za oslobađanje i Knina i Hrvatske. I budući da je to bila tako moćna formacija, prije civilna, a sada vojna, kupuju se još strojevi i od njih se osniva inženjerija. Ta ista inženjerija je imala zadatak u slučaju rata u istočnoj Slavoniji nakon Oluje da probije puteve, odnosno oni su bili predviđeni oslobađanje mina i tako dalje. I to je svjedočio među ostalim Hebrang, Miljavac je nešto muljao, Krešić, današnji predsjednik, i nikakvog spora nije bilo da su ti ljudi bili hrvatski vojnici. I radili su i naravno bilo im je obećano da će im priznati radni staž, međutim to nikako nije dolazilo. Nekoliko puta su tim ljudima iz Ministarstva obrane dostavljali ugovore, ali u jednom primjerku, koji su oni potpisali i vraćano je u Ministarstvo obrane. Drugim riječima, pravno gledano, potpisom kad poslodavac ponudi radniku ugovor i ovaj ga potpiše i ta isti se vrati, tim je ugovor nastao. Znači, i formalno pravno. I oni su radili autocestu prema Goričanu, Krapina, prema Rijeci autocestu, Maslanički most, Zadar 1, Zadar 2, pripreme za dolazak pape na Žnjanu i u Mariji Bistrici cijeli onaj put preko Moravčeta su oni probili i tako dalje. Dakle, to su ljudi koji su bili i iz Hercegovine i iz Hrvatske. Budući da su Hrvati takvi da se vole dijeliti, onda naravno javnost je rekla da su to sve Hercegovci i da su Rojsovi. Međutim, Rojs u to vrijeme ništa ne čini za te ljude, nego odugovlači da se ne bi taj ugovor sklopio. Zašto? To bi valjalo njega pitati. I o tome sam šutio
20 godina, međutim neću šutiti. Znam vrijeme kad treba progovoriti. I o tome sam 20 godina šutio. I Rojs, nakon što dolazi 6. januarska diktatura, znači Račan Mesić vlast, tada oni jednostavno te ljude ne pozivaju dalje na rad, a ekipa sastavljena od Rojsa, ministra Radoša, Mesića, Linića, Račana i ne znam koga još sve ne, te strojeve prodaje za bagatelu. Kome? U Crnu Goru, Grčku, Albaniju, ne znam što sve ne. A jedan dio naravno daju svojoj braći, rođacima, kao da je to njihovo privatno. I jedan dio se vraća rudnicima boksita Posušje. Ali većina se prodaje. To su strojevi koji su imali registracije Hrvatske vojske, svaki kamion, svaki bager, svaki valjak i tako dalje je imao oznake registrirane u, kao Hrvatska vojska. Što se tiče radnika, oni su potpuno čisti. Dakle, oni su radili, date su im isprave i tako dalje, međutim, pravo na rad im nije priznato. I sudovi su odbili, ja sam zastupao jedan dio ljudi, ja sam zastupao oko 150, ali bilo je njih oko 1500. Znači, drugi su odvjetnici zastupali. I ja znam da sam dobio 10 sporova tu u Zagrebu. Ali je Županijski sud uvijek vraćao. Među ostalim, u jednoj presudi je rekao da treba utvrditi pravni interes. Imaju li ti ljudi pravni interes da se utvrdi njihov radni staž. Dakle, nisu imali što, ali uglavnom su ti ljudi odbijeni i nažalost Rojs potpisuje jedan sporazum sa Republikom Hrvatskom u kojem se kaže zapravo da su oni bili zaposlenici monitora. A ne Hrvatske vojske. A ne Hrvatske vojske. Dakle, i onda on kao dalje nastavlja borbu za njih, a u biti je postupao vrlo kriminalno. I to je jedna od stvari o kojima bi Hrvatska morala voditi računa. U vrijeme kad sam ja vodio sporove, budući da sam bio vrlo aktivan i da sam imao dokumentacije jako puno, u kojoj je zapovjed od glavnog stožera, od ministra, zapovjeda se tim i tim, znači 66. pukovniji, uopće nema nikakvog spora, znači da su oni bili vojna postrojba. Međutim, osporava im se radni staž i, nažalost, ti ljudi, među kojima i moj brat, je bilo i moja snaha. Moj brat je u međuvremenu umro, to mu je sigurno pomoglo. U svakom slučaju, evo, prvi put čujem za te stvari, to su ono ozbiljne stvari i ako su istinite, dakle, radi se onda očito o, ja bih rekao da se radi o nekim kaznenim djelima o kojima bi trebalo povesti računa. Pa pazite, u to vrijeme kada ja vodim spor, ja tražim kako će se to riješiti. Mene ministarstvo i sud izvješćuje da se provodi utvrđivanje svega, da će biti podnijeto izvješće i tako dalje. Do danas nikakvo izvješće nije podnijeto. To je bila najmoćnija inženjerijska vojna postrojba koja je bila upotrebljavana za izgradnju Hrvatske. Znači autocesta i drugih infrastrukturnih objekata, koja je radila po vrlo pristupačnim cijenama. Bechtel je nekoliko puta bio skuplji od njih, i koja je puno prije autoceste mogla izgraditi nego što su izgrađeni nakon te 2000. godine. U tome kako bi to pravno riješila Hrvatska država, ja to ne ulazim. To u biti nije niti bitno. Da, pravni okvir nije bitan. Bitno je da svoju zemlju izgrađuješ, da svoje ljude zapošljavaš i da stvaraš ono što trebaš stvoriti. Da,
I gdje je sad, što je sad s tim? Gdje je taj slučaj? Što se sad događa? To su slučajevi koji su okončani. Okončani pravomoćno su. Okončani, ali ja vjerujem da hrvatske institucije još uvijek trebaju utvrditi što se tu dogodilo, tko je tu igrao kakvu ulogu, gdje su ti strojevi, kome su prodane ti strojevi, za koji novac su prodani ti strojevi, jer velim, jedan dio tih strojeva je potjecao iz Posušja. Međutim, veliki dio strojeva je kupovan naknadno sredstvima iz proračuna Hrvatske države. I onda se neko s tim poigravao kao da se radi o njegovom privatnom vlasništvu. I evo. Sad kad si to spomenuo, trenutno je aktualna priča o traženju hrvatskih generala da se pomiluju Perković i Mustač. Ne znam, znaš li nešto više o tome, o čemu se tu radi? Sad, s jedne strane, hrvatska javnost je, čini mi se, tu podijeljena. Ja se sjećam u to vrijeme kada je bila priča o izručenju. Ja sam generalno protiv toga da se izručuju hrvatski obavještajci, bez obzira što su bili jugoslavenski, ali su, dakle, Hrvati su i bili su obavještajci. Ja sam nekako protiv toga da izručujemo uopće hrvatske državljane, a kamoli obavještajce. S druge strane, bilo je to kao nekakav, pričalo se o nekakvom civiliziranom svijetu, o dostignuću, da je to, moramo napokon to napraviti i tako dalje. Oni su ipak izručeni uz protivljenje Milanovića, tamo su osuđeni, dokazano je da su sudjelovali u tim ubojstvima. I sada, evo, prošlo ne znam koliko dugo vremena, odjednom, nijotkud, u sred sukoba Plenković-Milanović se pojavljuju zahtjevi za pomilovanjem njih dvojice. Znaš li možda nešto više o tome, o čemu bi se tu moglo uraditi, ili neko svoje mišljenje samo ovoga? Pa dobro, postoji zakon o pomilovanjima. Znači, taj zakon, i sad tu je upitno može li Hrvatska uopće pomilovati državljane svoje, bez obzira što su njezini državljani i predsjednik Republike, s obzirom da je jedan strani sud donio i što bi to značilo za Hrvatsku, to bi trebalo dobro promisliti. Međutim, ovdje se radi o nečem sasvim drugom. Dakle, pravomoćno su osuđeni. Ne iskazuju nikakvo kajanje. A traži se njihovo milost. Znači, ne traže oni milost, nego netko drugi traži milost za njih. To je uistinu neobična situacija. To je s te strane. Međutim, mi moramo gledati žrtve komunizma. Što s njima? Što sa udovicama, djecom, obitelji, sa pravdom kao takvom? Što s njom? Jer to mora biti zadovoljeno. Da se to više ne ponovi. Međutim, ovo kako je to krenulo, to znači da se ponovo može ista stvar ponoviti i ponovo bez kazne. Jer tu nije elementarna pravda zadovoljena. Znači, i ti generali koji to predlažu, ja sam pisao što je sa Ludvigom Pavlovićem. Dakle, Ludvig Pavlović je posljednji iz grupe Fenix, koja je upala u Jugoslaviju, ja se sjećam kao dijete, upala u Jugoslaviju 72. godine i on je preživio jedini i svojih 20 godina zatvora, ili koliko, 19 je bio, i navodno je ubijen od strane JNA kod Posušja u Studenim Vrilima. Međutim, tamo nikad nikakve borbe između JNA i nekakvih postrojbi hrvatskih nije bilo. To znači da je Pavlović ubijen od te iste ekipe, od tih, kako se to popularno danas zove, UDBA, a možda u stvarnosti i je, i da je njegovo tijelo, on je ubijen i bačen je u Studenim Vrilima kod Posušja. Što je sa Barešićem, što je sa onima koji su ubijeni u komunizmu, što je sa Đurekovićem, što je sa Bušićem i njegovim ubojicama, što je sa obitelji Ševo, koja je cijela ubijena, likvidirana.
I na kraju, što je sa Bleiburgom? Što je s tim? Smijemo li mi masovno ubijati ljude zato što su oni bili na strani koja je izgubila rat? Je li to legalizacija za budućnost da pobjednik raspolaže životom i smrću bez ikakvih ograničenja? Ono što su naši generali poručili je upravo to. Dubinski gledano je upravo to. I ono što oni kažu da je to milost, to je laž. Milost podrazumijeva kajanje. I oprost podrazumijeva kajanje. Ako se ne oprostiš, nemoj tražiti milost. Čemu milost ako ostaješ isti? Znači li to da oni izađu iz zatvora i ponoviti to na ovaj ili onaj način? Mogu poticati to. Mogu ostaviti svoj otisak na mladima. Mm-hmm. Što s tim? Znači, naši generali o tome nisu ništa progovorili. I to je uistinu tragično i njihova svijest je tragična. Mi smo dobri ratnici, ali neke stvari nam ozbiljno fale. Znači, Gotovina je bio izvrstan ratnik. Ne treba umanjivati njegov doprinos zbog ovoga. Ali za ovo mu treba jasno reći, to neće ići. To ne može ići. Da. Nekako sad skačemo, čini mi se, s teme na temu, nekako kako meni stvari padnu na pamet. Pa ovo je neformalni razgovor. Nemam nekakav papir ispred sebe, pa ono što mi padne na pamet, to pitam. I sad mi je palo na pamet, zastupaš hrvatske branitelje u mnogim situacijama, pričali smo o suludim nekim presudama i tako dalje. Ono što je javnost, recimo, manje poznato, čini mi se, nedavno si izišao iz ormara kad si napisao status o Centru za socijalnu skrb, pa su ljudi bili, vidim, neki čak ljudi koje znam, zgroženi. Kako, o čem ti pričaš? Pa nije sigurno tako, pa moralo je biti nešto i tako dalje i tako dalje. Gdje onda ja sam shvatio, pa da, ljudi zbilja ne znaju ništa o Centru za socijalnu skrb. Ti se već dugo vodiš bitke sa Centrom za socijalnu skrb, o kojima sam dosta toga slušao, pa daj reci ljudima o čemu se tu radi. Centar za socijalnu skrb je zapravo institucija Republike Hrvatske koja je uspostavljena zato da bi se skrbila za djecu koja su maltretirana od strane roditelja ili koja nemaju roditelje i tako dalje. Međutim, nerijetko se događaju neke čudne situacije s kojima ti imaš puno više ovoga. Pa meni se uvijek može prigovoriti da sam ja odvjetnik i da ja zastupam svoju stranku. Što je legitimno. Ja imam pravo izaći u javnost sa određenim stvarima radi zaštite interesa moje stranke. To meni niko, to može mi se prigovoriti da je to, ali ja pozivam sve ljude da utvrde je li istina ono što ja govorim. Naime, mi imamo odredbu članka 153 koja kaže da se zapravo djeca mogu uzeti obiteljskog zakona, 153 obiteljskog zakona, da se djeca mogu iznimno uzeti ukoliko je ugroženo njihovo život, zdravlje i dobrobit. E sada, što se u praksi događa? Dakle, u praksi se događa, više puta se dogodilo, što sam ja vodio sporove, iako nerado vodim te sporove. Jer to su izuzetno teški sporovi, a zapravo ne možete kao odvjetnik ništa tu zaraditi. Dobro. Jer to su uglavnom siromašni ljudi. To su siromašni ljudi i ne možete ništa. Ne možete ništa očekivati, a izuzetno puno u biti imate postupaka, radnji, sporova, radnji, upravnih, sudskih, privremene mjere, odluke, presude, svašta imate, upravni sud i tako dalje. Znači možete imati 10 različitih postupaka za jednu stvar. Da, da, da. I to vam u biti bogat čovjek ne može platiti, budući da su odvjetnici, znači, ozbiljna, znači to su ozbiljne iznosi. Znači, a oni jednostavno ne mogu. Tako da, što se tiče te strane. Dakle, imamo nekoliko centara za socijalnu skrb za koje sam ja nazvao da su moderni janjičari. Zašto su oni janjičari? Zato što oni dođu u obitelj i jednostavno uzmu djecu u pratnje policije. Dakle, oni izmanipuliraju policiju. U obitelji, jamčim, nije bilo nikakvog nasilja.
u tom trenutku nije bilo nikakvog zapuštanja djece. Djeca su bila uredna, znači temeljno uredna, nahranjena u toplom i tako dalje. Međutim, određeni ljudi očito imaju, ne znam, ili su tako na fakultetima učili, ili su odgajani kroz institucije, ili su tu nekakvi interesi, ja ne znam. Ali uglavnom, oni dođu s policijom, nedavno je bilo evo, u Ivanić-Gradu, 4 djece su uzeli, s tim da je dijete najmlađe bilo staro svega 14 dana. Dakle, sa majčine sise su oni uzeli dijete i majka je dojila dijete. Prije toga, na godinu dana, je rodila prije dijete. To dijete su joj iz bolnice uzeli. I sud je vratio, još imaju dvoje djece, znači sud je vratio tih troje djece u drugom mjesecu ove godine, odbio je njihov zahtjev za zbrinjavanje djece u posebnoj, u drugoj obitelji, znači da roditelji nemaju pravo živjeti sa djecom. Odbio je i nakon 2 mjeseca oni ponovo dolaze u istu obitelj, žena u međuvremenu rađa, otimaju djecu, znači dvoje su, odnosno ovo je na sisi još, ovo je još praktično dojenče, upravo je navršilo godinu dana i premještaju ih 120-140 km dalje. S tim da majci nisu omogućili ni to da bude pored svoje djece, pored tog najmlađeg, da ga može dojiti. Nego su dijete izdvojili u obitelji, dvoje djece je zajedno, a dvoje djece je u drugom mjestu, ali nisu zajedno. I nisu im rekli čak niti gdje će ta djeca. To znači sljedeće, da čim je sud vratio tu djecu u obitelj, da je taj centar za socijalnu skrb odmah počeo pripremati ponovno otimanje, oduzimanje. To ne može se govoriti o oduzimanju, nego se može reći da se radi o otimanju, odnosno o modernom janjičarstvu. I jednostavno to tako završava i djeca koja su bila, imam veći broj djece, koja sam uspio vratiti u primarnu obitelj. Znači, ta djeca, nažalost, su sa trajnim posljedicama. Ta djeca su sa trajnim posljedicama. Nakon povratka u obitelj, ta djeca dugo pate i počnu se oporavljati. Međutim, su pod stalnim pritiskom Centra za socijalnu skrb, često puta bez ikakvih stvarno vidljivih problema koji bi uistinu dali nekakav ozbiljan povod za takve mjere. Znači, i često puta Centar za socijalnu skrb u svojim rješenjima i u prijedlozima sudu ili gotovo redovito piše da su roditelji, ne znam, siromašni. A Centar za socijalnu skrb je institucija koja se brine o tome da svi bude, da svi ljudi, da ne budu siromašni. Dakle, mi imamo Centar za socijalnu skrb koji optužuje roditelje da su siromašni, a oni su dužni poduzeti sve mjere da ne bi bili siromašni. Imamo potres sisački. Uh-huh. Jednoj obitelji su oduzeli djecu uz obrazloženje da im je potres srušio kuću. Da ne mogu više. Dakle, prirodna katastrofa je razlog za oduzimanje djece, a nije razlog da se država umješa i da pomogne iznajmi ovaj stan i da... Ok, sad se evo, tu ono, logično nameću dva jako bitna pitanja. Prvo, zašto bi Centar za socijalnu skrb to radio? Zašto se takve stvari događaju? Kome to na pamet padne? To je monstruozno. To je jedna stvar. Druga stvar, postoji li način, odgovara li tko za te stvari i postoji li način kako bi mogli uopće odgovarati za takve postupke? Jer znamo da obiteljski zakon propisuje te mogućnosti, ali postoje nekakva ipak sudska kontrola nad tim. Sad ako se zloupotrebljava položaj i ovlast, mislim da bi trebali, to je kazneno djelo, jel? Postoji sudska i upravna kontrola. Dakle, ministarstvo u istom trenutku može to riješiti ako hoće.
Ja sam ministarstvo u nekoliko slučajeva obavijestio, a oni su mene obavijestili, provodi se upravni nadzor. Međutim, ako se radi o hitnoj stvari, gdje Centar za socijalnu skrb uistinu kaže, evo, radi se o hitnoj stvari, pa mi hitno oduzima. Kako ne bi bila hitna stvar to ako se obavijesti ministarstvo da poduzme hitnu mjeru, da utvrdi je li to bilo razložno ili ne. Ne, tada se pušta da postupak traje. Dakle, onda se postupa dijametralno suprotno od onoga kako su postupali prema tim ljudima. Znači, i često puta oni postupaju, odnosno ne puštaju one koji su uistinu odrasli uz tu socijalnu skrb, ili jedno ili oboje koji su bili po domovima, i onda ih oni jednostavno u životu ne puštaju. Dakle, oni su pod stalnom institucionalnom nekakvom torturom, recimo tako, pod stalnim pritiskom. Pod stalnim pritiskom. Umjesto da se tim ljudima pomogne, ako su oni odrasli, mi znamo što je odrasti izvan obitelji. Osobito po, ne znam, Nazorovoj, po nekakvim različitim centrima u Splitu ili šta ja znam, ima ih veći broj u Hrvatskoj, to jednostavno ti ljudi nemaju u sebi usađeno ono što je nama pod normalno. Znači, u njima treba posebna pažnja da bi oni došli. Ali oni, po onome što ja znam, oni još više nastoje zapravo oko obitelji, trude se. To je izniman trud tih ljudi. Izniman trud tih ljudi. I mislim da bi država morala u takvim slučajevima postupati sa pažnjom. Sa pažnjom. Sa maksimalnom pažnjom, a ne sa maksimalnom grubošću, što nažalost... Je li ko odgovarao za takve slučajeve ikada? Djelatnika Centra za socijalnu skrb? Ja sam prijavljivao neke kaznene prijave, ali... Dakle, za svaki progon nekoga u institucijama, to državno odvjetništvo neće provoditi samostalno. Bez nekakvog miga, zaboravi to. E sad vidiš, kad smo kod toga, u zadnje vrijeme, ono po čemu si najpopularniji, to je bila borba protiv korona totalitarizma, protiv korona mjera. Tu si se sukobio sa ministrom Berošem, ovako u četiri oka. Pisao si mnoge pravne savjete, podizane su različite i ustavne tužbe, pisane su kazne. Ja sam sam pisao nekoliko kaznenih prijava, vjerujem da si ti pisao neke kaznene prijave. Pa malo ćemo se sad dotaknuti te teme, dakle, oko tog cijelog korona ciklusa. Kao što sam rekao, korona kriza isprofilirala je nekako u javnosti tebe kao borca i za ljudska prava i tako dalje. I tu je napisano je puno ustavnih tužbi, puno kaznenih prijava, prosvjedovalo se pred fakultetima i nekako je sad to jedan put ono preko noći je to palo u zaborav. Pa ajmo kronološki malo posjetiti se što se tu sve događalo. Dakle, pandemija je proglašena službeno, ne znam koliko, sad ne sjećam se točno koliko, nakon kao početka te pandemije. I tako su nekako počela ta zatvaranja, testiranja, ovo, ono. Kako si ti vidio, kad je to sve počelo, jel? Gdje si se našao, kako si vidio taj cijeli, to sve što se događa, jesi li mogao vjerovati u tom trenutku da će se događati ono što se događalo? Ja nisam mogao vjerovati. Ja sam zbilja nekako naivno vjerovao, pa ne, nema šanse. Ja nisam vjerovao, ja sam znao. Dobro, pa znao sam, zato što su u biti znakovi bili vrlo jasni. Znači, slike smo imali iz Kine koje su govorili da nešto strašno dolazi, nešto misteriozno, i to se odjednom proširilo iz tog Wuhana po cijelom svijetu kao. Drugo što je meni bilo znak da je tu nešto vrlo opako je to, u biti ja sam pravnik i onda gledam proceduru. Dakle, procedura u pravu štiti bit stvari.
ako ne valja procedura, proizvod ne može biti pravo, pravda, istina, činjenice, nego proizvod krajnji bude laž, obmana, manipulacija i tako dalje. Znači, i to je meni od početka bilo potpuno jasno i ja sam, ono, o tome sam se očitao već odmah na početku i predvidio što će dalje biti. Imate i sad moj članak koji je potpuno točan i što sam napisao tada. A što se tiče Hrvatske, dakle 11. ožujka je ministarstvo proglasilo epidemiju. 11. ožujka 2020. godine SARS-CoV-2 nije bio na popisu zaraznih bolesti. Drugim riječima, u Hrvatskoj nikada nije proglašena epidemija. U Hrvatskoj imamo jednu veliku obmanu. Pravno, epidemija nikada nije proglašena. O kakvoj se to moralnoj i stručnoj i političkoj debilnosti radi, može se vidjeti po tome da su oni taj pravilnik o zaraznim bolestima, dakle 11. su SARS-CoV-2 koji nije postojao pravno, proglasili, a 14. su išli mijenjati pravilnik u kojem su unijeli SARS-CoV-2 kao zaraznu bolest. Misliš na koji pravilnik? Zakon o zaštiti zaraznih bolesti? Ne. Pravilnik o zaraznim bolestima. Znači, postoji neka... Pravilnik, da, postoji pravilnik i tamo je navedeno koje su sve zarazne bolesti i proglašavanje. Okay. Znači, to je to. I meni je to bilo potpuno jasno u takvoj žurbi, u takvim okolnostima, da je sve unaprijed proračunato i da će nam se dogoditi to što se dogodilo. Moja pretpostavka je odmah bila da će trajati oko 3 do 3,5 godine. Ovo već traje u biti 2,5 godine. I to je to. Negdje i još to nije gotovo. Još to nije gotovo. Misliš da će da nas još čeka? Pa ne, pa mi smo, računajući po njihovoj toj odluci, još uvijek u epidemiji. Dobro, dakle, mi smo iz... Ne, nije to tako. Ne, nema tu igre. Dakle, i dalje vlada epidemija, formalno pravno. I dalje je taj stožer, vrhovni zapovjednik liturgije, jer je Katolička crkva uredno prihvatila da je nadbiskup Capak, papa Plenković, Božinović, predsjednik biskupske konferencije, malo simbolično govorim, ali radi se o nečemu što je uistinu čovjeku nerazumljivo, da se čak i liturgijski propisi koji su nepromjenjivi mijenjaju uslijed nečega takvog. A da ne govorimo o Ustavu. Ustav je potpuno slomljen. Tu mi nemamo niti jedno jedino ljudsko pravo i slobodu koja nije ugrožena tom navodnom epidemijom. Koju ja ne negiram bolest, jer sam i sam prebolio, ali negiram sredstva koja su se upotrijebila, odnosno ta sredstva su potpuno suluda i nisu razmjerna i niko nije računao kakve će posljedice izazvati ta sredstva koja se primjenjuju protiv te bolesti. Nekako kad je tek počela dolaziti ta bolest, gledali smo po televiziji te scene iz Kine, pa iz Italije kasnije. Danas znamo za neke od tih scena da su bile zapravo lažirane, da su bile preuzete sa snimaka od bog zna koliko godina i tako dalje. To su i sami priznali. Međutim, u tom momentu nismo, barem ja nisam znao, u tom momentu je i mene bilo strah, gledaj, sad se tu nešto događa, ne znam šta je, pa vidiš nešto na televiziji, tamo ljudi padaju mrtvi, ovo, ono, kakva je to bolest, nemam pojma. Ja se sjećam sebe, ja sam tada počeo nešto dezinficirati, sad kao ovo, ono, a mama je bila ono, ako je to iz porodice SARS-CoV, onda to nešto, kakvo dezinficiranje kvaka, to nema nikakvog smisla, one medicinske struke.
Ali meni je to bilo, šta ja znam, tako kažu, otkuda ja sad to znam? Evo, vidiš, ljudi padaju. Sad, meni je, sad samom posipam sebe pepelom po glavi, ja sam mislio da ja njima ne vjerujem, medijima, da ja mislim samostalno i tako dalje, ali sam svejedno pao privremeno, nije to dugo trajalo, ali privremeno jesam bio pod utjecajem tih medija. Neki ljudi znam od početka da su bili vrlo skeptični, neki su bili bez razloga, neki su pretjerali u tome. Pa onda tvrde sve i svašta, jel? Ali neki kao ti su od početka bili ok, tu se nešto događa, ali ovo će biti poligon za oduzimanje prava ljudima. I bio si tu u potpunosti u pravu. I sad događa se tu nekakva bitka, razvija se ta nekakva bitka, dakle još uvijek nemamo to famozno cjepivo, treba to zatvarati općine, pa onda ne znam, ne možeš preći s Kerestinca u Klinča sela, ali je cijeli Zagreb jedna općina, pa možeš ići kud hoćeš. Milijun ljudi može. Da, to može, ali između Kerestinca i Klinča sela, to je nemoguće. To je tu bolest kolje, jel? I tako, taj cijeli niz nekih apsurdnosti je potakao ne samo mene, nego i mnoge druge ljude, da onda ono gledaju, ok, ovdje se očito ne radi o nikakvom sprječavanju, suzbijanju zarazne bolesti. Pa, u biti, Hrvatska je imala najstrože mjere u Europi u početku. I to ne treba zaboraviti. Nas je spasio zagrebački potres. Jer zagrebački potres je razbio zapravo njihovu strategiju. I nakon toga su oni ponovo uspostavili strategiju. Dakle, zagrebački potres, ako se prisjetimo, u to vrijeme su sve općine, odnosno gradovi, bili zatvoreni u sebe. Da. Bez obzira kolika je općina i tako dalje. I onda su se oporavili. Plenković, Beroš i četveročlana banda su se oporavili od toga i onda je došao, onda su oni zatvorili županije sada. Ako se sjećate toga, županije su bile zatvorene i sisački, odnosno petrinjski potres je to razbio. Ako se sjećate, onda su došli, Bad Blue Boysi su došli i tu u Petrovu, Bad Blue Boysi su otišli dolje i Torcida. Dakle, to su dečki koji brane Hrvatsku. Ja nemam ništa s njima, ne znam, ne poznam nikoga. A to su dečki koje ja jako poštujem. Koji su pokazali. To su muški. To je jedina grupacija mladih, zdravih muškaraca koji se hoće malo potući, ne znam što. Ali nekad pretjeraju, ali opet imaju ono što je muško, što je prirodno, jel? Mm-hmm. To je nas spasilo. Spasilo u smislu da su nakon toga onda oni ipak bili primorani otvoriti. Popustili su mjere, tako je. A nakon toga je u biti smo se mi dobro organizirali, odnosno krenuo je spontani otpor tome. I onda više nisu se usudili. I onda su išli, znači, one prosjedi na Trgu bana Jelačića prošle godine, još ako se sjećate. Da. U 9. mjesecu, tako da su se Hrvati u biti dobro organizirali. Ne trebamo podcijeniti sebe u tome. Mi smo puno bolje se oduprli tome, ja vjerujem nekako uz Božju pomoć uz ta dva potresa, da smo se oduprli tome jer mi ne znamo u biti što bi bilo s našom djecom. Da, ne znamo u biti kakve bi posljedice ostavilo na mladež i djecu. Već sada su posljedice katastrofalne. A oni su od početka, drugo što sam ja odmah shvatio, da su cilj djeca u biti mladež. Da su stariji izlika. Da su išli na emocije, evo ti si, ali su išli na optuživanje zapravo mladeži i djece. Ako se samo sjetimo kakvo je to bilo. Znači umjesto toga, umjesto da mi zaštitimo našu mladež, našu djecu kao našu budućnost, upravo se išlo suprotno. Navodno da se spasi starija populacija i tako da. Ljudi su uvijek umirali. Stariji posebno. To je priroda. I smrt je nešto, sastavni dio života. Ko ne voli smrt, ne voli ni život. Što bi mi tu radili tisuće godina? Vrijeme je da do jednoga dana dođemo, krenemo i to. I država koja potiče besmrtnost i nekakvu pretjeranu zaštitu života nije normalna. Jer ne shvaća elementarnu stvar, a to je da je čovjek smrtno biće. I to se pokazalo ovdje da su oni koji su navodno štitili, oni su biti zločinci.
Oni su radili zločin, oni su planirali zločin i oni su izvršili zločin. I oni za taj zločin moraju odgovarati. U to vrijeme, baš kad su bile te usporedbe, ali evo, čuj. Da, stari su umirali, ali nisu umirali baš toliko, pa trebamo sad ovo, pa trebamo ono. Ok, sad znamo, sad već imamo primjere iz drugih zemalja i tako dalje, da te mjere više manje nisu baš polučile nekakav poseban efekt, nego su krivulju pomicale malo lijevo, malo desno, ali više manje se dogodila ista stvar, bile mjere ili ne bile. Međutim, ja sam u to vrijeme, onda meni je to bilo, ta cijela njihova argumentacija je meni bila potpuno smiješna. Ja sam onda pokrenuo na svom Facebooku kampanju da se zabrane ceste i automobili, jer samo koliko ljudi pogiba svaki dan na cestama. Istina. Pa svaki život je vrijedan ovoga, je li život nekog čovjeka vrijedniji od toga da ti imaš luksus da stigneš brže na... Ne, i da otiđeš na posao. Pa da. Pa treba zabraniti ceste, jel? Sad nekako, taj prosvjed koji se dogodio na Trgu Bana Jelačića je, čini mi se, sjećam se kad se to događalo, sad ja nekako više je bilo tih prosvjeda, sad to nekako brkam, pa me ispravi, da li je ono famozno postrojavanje bilo prije onog prvog prosvjeda? Ne, postrojavanje je bilo na zadnjem prosvjedu. Na zadnjem? Zadnjem velikom. Jer sjećam se da su onda pisali kao frapirani mediji, da kako Plenković ne reagira, da mu se, oni su pisali o 2000 muškaraca koji su postrojeni poput vojske, pa to je državni udar. To je maltene državni udar. Kako se niko na to ne obazira? Oni su bili u panici, u strahu. Kako je moguće da neko skupi tu količinu ovoga ljudi, da se kao postrojava nešto? Pa bili smo zajedno na Markovom trgu, gdje smo svjedočili tome da policija nije pretjerano bila agilna u tome da nas spriječava u bilo čemu, jel? Tako da nekako mi se čini da smo bili u svim tim stvarima, bilo je puno ljudi koji se nisu usudili ništa reći, kao radili su samo svoj posao, i onda, ali ajde, barim su bili dovoljno okej da nisu spriječavali onda nas da mi radimo svoj posao u toj cijeloj priči. Pa dobro, mi smo u biti njihovu strategiju razbili i što se tiče toga, što se tiče zakona o javnom okupljanju. Mm-hmm. To valja reći da smo mi razbili njihovu strategiju. Jer smo mi išli na način da se okupimo i razgovaramo. A onda je to polako, razgovora je bilo sve više i ljudi je bilo sve više. Čekali smo tramvaje. I ljudi su se, čekali smo tramvaje, razgovarali smo i onda je spontano također došlo do govora i tako dalje, ljudi su se okupljali. Ali u biti država je razbila nas. Odnosno, država je rekla nama, vi nemate nikakva ljudska prava, vi morate biti u kućama, vi nemate pravo na zrak, vi nemate pravo na rad, vi nemate pravo na poduzetništvo, vi nemate pravo na biti sa svojim starijima, vi nemate pravo posjetiti vaše starije. To je nama država rekla. To su oni svojim mjerama rekli. A mi smo u biti rekli, ok, mi nemamo pravo na to, ali vi nemate pravo kontrolirati nas. Mi vama osporavamo da vi postupate po zakonu o javnom okupljanju, jer vi nama osporavate da mi izvršavamo svoja prava i slobode. I policija je u biti morala intervenirati, ali je pokret otišao toliko daleko da se oni nisu usudili, najvjerojatnije. Osim toga, oni nisu imali pouzdanje u vlastitu policiju da bi policija izvršila nekakav zadatak koji bi predstavljao uporabu sile i tako dalje. Zato su oni išli svega nekoliko, i to vrlo šupljih, prekršajnih prijava protiv nekoliko svega ljudi, a znamo da se cijela Hrvatska u biti gibala. I oni su, time su oni u biti priznali poraz i mi smo njih porazili u ovoj fazi. Jer zaštitili smo djecu, zaštitili smo mladež, uglavnom, više nego druge zemlje. Više nego Slovenija, Mađarska, Austrija, Italija, Njemačka i tako. Zapravo uspjeli smo u tome da umanjimo što je više moguće štetu od tih sudnih mjera. Ono što ne treba nikako zaboraviti jest činjenica da su studenti također prosvjedovali pred svojim fakultetima, da su odbijali pokazivati
COVID potvrde i tako dalje, da bi uopće ostvarili svoje pravo na, da studiraju. Evo, danas smo jednu studenticu spasili na Filozofskom fakultetu, jer su joj htjeli dati, htjeli su je 6 mjeseci kazniti da nema pravo pohađati, drugim riječima da izgubi godinu, međutim to smo uspjeli spriječiti. Odlično. I sjećam se u to vrijeme da je bilo da su oni pokušavali, policija je prekršajno prijavljivala, sulude stvari su počeli raditi, međutim, nekako čim su prve studente počeli prijavljivati za ta okupljanja, vrlo brzo se to pročulo i vrlo brzo je to nekako nestalo, jer se automatski počela povlačiti paralela sa Hrvatskim proljećem, a to im nije bilo u Intriji, to je sve nekako se vrlo brzo. Tako da zbilja ovoga, uspjeh je bio, ljudi ne trebaju to zaboraviti, sad se nekako to stavilo pod tepih, u drugi plan je pala ta priča, ali ne treba zaboraviti to da je bila zbilja ozbiljna borba vođena da dođemo do toga da mi nemamo na kraju ipak toliko stroge mjere, da je to popušteno, da smo mi pobijedili na kraju. Jel? Pa još se borba vodi jer mi ne znamo što oni pripremaju. Slomljeno je to u onog trenutka kad bude taj famozni stožer raspušten. Jer je stožer u biti predstavlja nad vladu, nad sabor, jer oni nikome ne odgovaraju, a u svačiji život interveniraju. Znači, kad se raspusti stožer, i evo, ja mogu ovdje zatražiti ponovo, da odmah se raspustiš taj nesretni stožer i da ta četveročlana banda ide svak svojoj kući, dakle, na čelu sa Plenkim Unom, Božinović, Beroš, koji još Capak i Markotić, da. Dakle, ja njih zovem četveročlana banda, jer su oni uistinu vrlo grubo intervenirali u živote, naše svakodnevne živote, a oni na to nisu imali pravo. Imaš onu poznatu sliku, video, gdje se sukobljava sa ministrom Berošem. Mislim da je to pred Rebrom bilo. Kod Rebra. Pa daj malo reci, što ste vi tamo tražili, otkud ministar Beroš i kako je izgledao taj susret sa ministrom u 4 oka? Nekako mi se činio pokunjen u tom trenutku. Pa ako si pazio onu fotografiju, ima koljena koja su malo sagnuta. Ja ne znam je li to prirodno, ali ako pogledaš dobro onu sliku, kao da je sav u strahu. I sa onom maskom čovjek stvarno izgleda jadno. Čovjeka stvarno treba onako požaliti kako je izgledao. Ja sam njemu rekao u oči da je on ubojica. On je naišao pored mene, ja sam rekao ubojica. On je stao, kako to misliš? Onda sam ja rekao da on ubija hrvatski narod, da radi ono što ne smije i da su zbog toga žrtve. I oko toga smo se raspravili. Osim toga, ja sam rekao da je on sam izjavio da njegovo ministarstvo prikuplja podatke o tome ko se cijepio, ko se nije cijepio unutar njegovog ministarstva. I to je on javno rekao u svibnju prošle godine. I onda sam mu ja rekao da je on to javno rekao, da on mora u zatvor. Da on čini kazneno djelo neovlaštenog prikupljanja osobnih podataka. Jer to je uistinu kazneno djelo. I ja sam podnio kaznenu prijavu protiv njega i to će mora doći na red. Još nisam dobio odgovor državnog odvjetništva, pa evo kolege drage, požurite, nešto uradite oko toga, ispitajte je li on prikupljao osobne podatke ili nije. Da. Sam je izjavio da je. Očekujemo meritornu odluku. Očekujemo kazneni progon. Vidjet ćemo. Jer je on priznao kazneno djelo. On je priznao kazneno djelo. Znači više manje formalno samo to treba provesti i to je to. Jesi možda zastupao nekoga u tim postupcima oko gubitka prava u toj korona krizi i tako dalje, gubitka poslova, ne znam, nanošenja maski, bilo što je bilo, je bilo kakvih slučajeva zanimljivih? Pa evo, još se vode, evo, curu smo jednu spasili. Mislim da ćemo uskoro i ovog jednog dečka, isto sa filozofskog fakulteta, da zapravo ne izgube godinu. Što je, a imamo nekoliko prekršajnih postupaka i nekoliko radnih.
Tako da ja očekujem da će to dobro biti završeno, jer u biti oni su uspostavili potpuno nezakonit sustav. Dakle, niko nema pravo prikupljati nečije zdravstvene osobne podatke. Podatke osim liječnika. A ako neko smatra da ima, onda on mora dokazati onome čiji je zdravstveni podatak prikuplja i koji je to zakonski temelj da tako nešto može činiti. U Hrvatskoj nema niko ko je tako nešto pokazao. Ne postoji. Poslodavac nije ovlašten to prikupljati. Dakle, poslodavac nije ovlašten to prikupljati. Jer, pazite, jedna poslodavac danas može prikupljati, primjerice, ako prikuplja, je li neko cijepljen ili nije cijepljen. I danas onome koji je cijepljen može biti nekakva olakšica, odnosno neće ga se gledati sa problemom. Međutim, sutra može biti suprotno. Da. Prema tome, tako je. Upravo zato i postoji zaštita osobnih podataka da se to ne bi dogodilo. Da. Jer da. U prvom trenutku uvijek izgleda kao da je to za dobrobit nečiju. Međutim, kasnije se stvari promijene. Da. Evo jedna posljednja tema koju bi otvorio. To je predsjednik Zoran Milanović. Za vrijeme dok je on bio premijer, ja barem nisam ga podnosio. Meni je on bio katastrofa. Ja ga zbilja išao mi strašno na živce. I kako je postao predsjednik, vjerojatno je ta tom činjenicom da ne mora ništa baš previše raditi, da se može ustati kad hoće i laprdati, da ne je neku posebnu odgovornost, je utjecala na to da sam zbilja ono, puca. Da sebi oduška i samo puca, na, puca jako Maksim po diviziji. Međutim, ono interesantno što se dogodilo, da je lagano ljevica ga se počela odricati, da je Indeks već sad piše članke o tome kako je nekakav desničar, a da zbilja na desnici su određeni ljudi počeli ga, su ga prigrlili, kao nekakvog svog, ne znam, spasitelja, evo ga, napokon imamo svoga predsjednika koji kaže ono što treba netko reći. Zašto? Zato što je pričao o Pupovcu koji ide do bankomata i ne znam nija što bi se na desnici ovoga generalno pričalo. Ne, to niko nije očekivao od Milanovića. I sada je baš interesantno i ja doduše ne mogu si pomoći, ne vjerujem mu puno, ne znam točno što radi. Iako sam, opet sam kao kod korone u nekakvoj dilemi, ne mogu vjerovati samome sebi. Što da mislim? Pa što ti misliš o njegovim tim eskapadama? Ja mogu samo jednu stvar primijetiti, a to je odnos prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I moramo reći da se za njegove vlade taj odnos promijenio na pozitivno. Ako se sjećate onih paljevina po Mostaru, Sarajevu, Tuzli i tako dalje, gdje je on otišao i smirio u biti te nemire, jer te nemiri su prvenstveno bili usmjereni protiv Hrvata u Bosni i Hercegovini. I orkestrirani u Sarajevu. Znači, tako je. On je tu izvrsno reagirao, usprkos činjenici što je njegova ministrica Vesna Pusić višestruko izjavljivala da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Međutim, čak i tijekom njezinog ministrovanja je to negdje stalo sa strane. Znači da je on u tom pogledu vrlo pozitivno djelovao i da je on promijenio tu politiku. Nažalost, ta politika je nekoliko godina kasnila. I zato Hrvatska je u vrlo teškoj poziciji, a vidimo da je Plenkovićeva vlada učinila sve kako bi ponovo obmanula Hrvate u Bosni i Hercegovini. I sad na kraju kaže, ok, ne mora se promijeniti taj izborni zakon, prihvatite ono što takozvana međunarodna zajednica kaže. Dok je Milanović ozbiljno upozorio i zapravo na jedan način ucijenio, ali ucijene su sastavni dio u politike, ili zašto mi ne bismo Hrvate svoje u Bosni i Hercegovini zaštitili svim sredstvima koje nam stoje na raspolaganju, uključujući i ucjene. Zar nas nisu ucjenjivali godinama? Zar i danas nas ne ucjenjuju? Dakle, s te strane može se reći da on je probudio jednu politiku i suzbio
jednu oštricu koja je tu jugoslavensku, antisrpsku, velikosrpsku ili bjelosvjetsku, liberalnu nekakvu, suzbio u odnosu prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, uopće prema tom jednom nacionalnom pitanju koje Hrvati, mi još kao narod nismo to riješili pitanje. Uh-huh. Mi nećemo riješiti to pitanje dok se ne riješi pitanje Bosne i Hercegovine. To svak može zaboraviti. Rješavanje tog pitanja je naša ustavna obveza na kraju krajeva. Pa to je naša prirodna obaveza, to je naša obaveza povijesna, to je naša jednostavno dužnost. To je dužnost. Da, da, da. I tu nema veze sa tim gdje je ko rođen, odakle je ko. To ima veze sa elementarnim političkim nekim procesima i hrvatskim nacionalnim interesima i pravima na kraju. Ali baš interesantno da je Milanović taj koji je stao na branik, a ne neko iz HDZ-a, nego jedan Milanović koji je, eto, tu po centru gdje je već odrastao, šta ja znam, mislim, ljudi, ja srećem ljude koji su iz Zagreba, generacijama koji misle da u Bosni i Hercegovini žive po nacionalnosti Bosanci i Hercegovci. Kao šta mi imamo s njima, kao kakvi Hrvati u Bosni i Hercegovini, to ne postoji. Ha, nažalost, evo. Ali on ima očito nekakav, ono, nije mi jasno otkud mu ta svijest, otkud mu ta nekakva suluda hrabrost da priča to što priča, mislim, izjavi on sve i svašta, baljez ga, sve on i svašta, ali onda on potrefi, ne znam, meni je bilo taj državnički moment koji mi nismo imali od Franje Tuđmana. Pa neko dođe i kaže, Finska neće ići u NATO ako se ne promijeni zakon u BiH. Pa zašto ne, pa to je normalna politika. Ne, to je super, ali mi nismo navikli na to. Ma pazite, to znači, što su i nama... I Milanović bude taj koji će biti baš takav. Što su nama sve radili, nećete ući ako ovo. Pa to je uobičajena stvar, pa to nije ništa neobično. To je samo neobično za nas Hrvate. Pa zato što mi nismo naučili da imamo jednu nacionalnu svijest koja je čvrsta, koja je trajna, koju prenosimo iz generacije u generaciju, koja se potiče na sveučilištu, u akademskoj zajednici, u medijima, posvuda. I to je jedan normalan odnos svakog ozbiljnog naroda. Samo što mi nismo narod koji je još došao do zraka. Nama još vladaju, nama vlada u biti otpad. Mi imamo nacionalni otpad. HDZ-ovci današnji, to je nacionalni otpad. SDP u najvećoj vjeri, to je nacionalni otpad. Možemo, to je nacionalni otpad. To nisu politički Hrvati. Politički Hrvat je čovjek, on ne mora biti etnički Hrvat. Može biti Srbin, recimo Peđa Mišić je politički Hrvat, etnički Srbin. Šenoa je bio etnički Slovak, jel? Mislim, da, moguće. Etnički Slovak. I tako dalje. Merc je bio etnički, ne znam, Austrijanac i Židov. To nije bitno. Znači, mi imamo svoj politički narod. Mi nismo izgradili još političku naciju. I to nama tek predstoji. I evo, ovaj vaš podcast je, ja vjerujem, na dobrom putu da vi mladi to potaknete, da pozivate ozbiljne ljude, da pozivate i svoju mladu generaciju, da pozivate sve ljude koji mogu ovom narodu nešto dati, nešto koji dobro. Da, ostalo mi je što za reći. I sigurno da će to služiti kao jedna u nizu platformi koja postoje u Hrvatskoj da se probijamo. Međutim, mislim, čini mi se da je jedan od razloga zašto je tomu tako, je naša inteligencija je, mi smo doživjeli taj jedan aristocid, naša inteligencija je ubijena, sustavno je protjerivana, ubijana, i mi tek trebamo ispočetka graditi to je cijeli taj jedan i inteligenciju i veze i odnos među ljudima prema državi, vlasti i tako dalje. Mi to tek trebamo sagraditi. To je istina, da. To je istina. Blajburg, a prije toga znamo da je Šuflaj ubijen tu. Da. Utučen. Zato koji su ga... 45-90 je pobijeno da, strašno puro. Da, za prepast cijelog svijeta gdje su zapravo ti koji su progonili Hrvate, osobito prvoj i drugoj Jugoslaviji, osobito tijekom drugog svjetskog rata, gdje ne treba zaboraviti da je
nad Hrvatima izvršen genocid tijekom Drugog svjetskog rata, dakle tijekom Drugog svjetskog rata i u poratnom razdoblju, znači velikosrbi, svetosavci su izvršili genocid tijekom Drugog svjetskog rata nad Hrvatima i onda su komunisti nastavili ono što su Srbi počeli. Dakle, mi imamo Blajburg je projekt velikosrpski Moljevićev i Valerijanovog memoranduma koji je to predvidio već 1941. godine. Dakle, mi imamo neprijatelje koji unaprijed misle i sada ovaj sadašnji projekt memoranduma 2 je na tom tragu. Znači, mi ćemo se ponovo susresti, odnosno vaša generacija, Bože daj da ne bude tako, vaša generacija će se ponovo susresti sa agresijom. Ne treba se varati da neće, jer se svi znakovi tu, svi znakovi su potpuno jasni tu, a to da će nas NATO štititi ili da će netko štititi nas, niko nas neće štititi. Nema Svetog Rimskog carstva koje će štititi nas. Imali smo i prije Sveto Rimsko carstvo, pa nas nije zaštitilo. Dok nismo svoj mač uzeli, niko nas nije zaštitio. Znači, podržavaš kupnju Rafala? Pa ne samo Rafala, ja sam za proizvodnju. Trebalo bi još. U Hrvatskoj, tako. Slažim se. I mi možemo proizvoditi. Sasvim se zgodno doći, nešto zgodno rekao, zapravo mi smo tijekom Domovinskog rata imali dronove svoje. I bili smo tu najnapredniji na svijetu. Tako da mi imamo to znanje koje možemo primijeniti. Znači, ne znam je li istina ili ne, čuo sam da mi municiju proizvodimo u Užicama, u Srbiji. Što je van svake pameti, ako je to istina. To sam čuo od više različitih ljudi. Nisam, ne znam je li istina ili nije, ali ako je, nek nam je Bog na pomoći. U svakom slučaju, hvala što si bio moj gost. Malo smo odužili, a bilo mi je ugodno razgovarati s tobom. Čuo sam, naučio sam puno toga što nisam znao. Tako da, evo, hvala ti u svakom slučaju. Hvala vama mladima koji ste se odlučili da ovako nešto i cijeloj ekipi. Evo, želim vam uspjeh i samo nastavite. Hvala lijepo. Hvala.